je stvarno bila kompletna predstava sa dva plesna studija, odnosno udruge, koje se trebalo spojiti u jednu. Znači, mi smo se nedjeljama nalazili da bi imali probe, da djeca vide ko što radi, zapravo koji je uopće smisao te predstave. Padne prvi snijeg i dođe zima. Nestati će sve ono što ste gradili u vašem čarobnom svijetu. Nastati će tamo. S jedne strane je naporno i teško, a s druge strane je predivno, puno veselja, puno neočekivanih situacija, pošto su to stvarno male djevojčice. Imamo uzrast od 4 godine do 15 godina. Neka cigila, ček, ček, tam dok hoću neka sve tamo. Cure, fantastično. Aj, prljamo.